Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu Minecrafta. Ljudi, danas ću vam pokazati kako napravite auto u Minecraftu. To što nam je potrebno ovi točkovi, na primjer neki crni blokovi, znači stavite tu. Onda stavite slime ovdje, tako. I još dva slajma. I sad ovdje dva, znači to ovako to treba da izgleda. Stavljate obzir. I ovdje je lepi pist. Od ovo gore pušte, vidite 1, 2, 3 bloka i ovdje. Sada ovdje stavite točkove, blokove i ovdje stavite običan piston i vidite to tako treba da izgleda. Sad stavite ovdje redstone, vidite, evo kao što vidite on je krenuo. E sad što je najbolje, sedite u ovoga kako to, stavite ovdje piston običan i stavite stepenice i budete tačno na ovaj blok. Vidite, sada niste u ovaj blok, već ste malo više pomerili. Sad na primjer kad ja uključim, vidite ja sam krenuo. Znači, mnogo dobro, možete ovdje da stavite i chestove, znači jedan chest i onda možete da prevozite. Tako da to je mnogo dobro. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Ako vam se sviđa, bacite like, share i subscribe, a mi se vidimo u nekoj sljedećoj epizodi. Vozić.